Poštovani gledatelji, dobar večer u emisiji 1 na 1. Na našem studiju večeras nam se pridružio član vijeća, moram prečitati, davatelja autotaksi taksi usluga pri Hrvatskoj gospodarskoj komori u Dubrovniku poznati kao predsjednik plavog taksija, gospodin Ivica Smoljko. Dobar večer. Dobar večer i vama. Evo ako duga titula, uvijek nakon duge titule mora malo udahniti. Recite nam vi kako ste večeras i kako se osjećate. Kako je sad biti taksist u Dubrovniku? Pa biti taksist je danas u Dubrovniku, radi se pod velikim pritiskom. Vidite sami da mediji, svi su se krenuli protiv, protiv taksija. Novi zakon je bio u proceduri, izglasan je i sad još pravilnih treba da se donese. Danas je bio zadnji dan uh, primjedba na taj pravilnik, kojih je bilo jako malo, možda 15 samo. Znači nisu ljudi zainteresirani više za, za uopće davati primjedbe na takav zakon. Možda su malo demotivirani Demotivirani, što se upravo sa... tako. Dobro, pitala sam vas kako ste, jer sigurno imate sad puno posla. Pa sezona je tu. krenula, sezona je krenula, posla ima, plavi taksi radi dobro, plavi taksi je osnovan 27.1.2015. godine. Svrha osnivanja plavog taksa, evo sad o to prvi put govorim, je bio razlog, jer već smo, već smo bili načuli da će se konkurencija, i to čak nelojalne konkurencije, da će se početi pojavljivati na, na našem tržištu. Vrijeme je bilo da se počnemo udruživati. Naš plan je bio da se svih 200 taksista udruži i da krenemo jednim normalnim radom da počnemo vršiti kontrolu nad svim autotaksi prijevoznicima, ali otpor je bio jako velik da se skupi svih 200. Tako da smo mi onda krenuli sa nas 30 i osnovali smo udrugu e, iz koje je proizašao plavi taksi. Radimo dobro, vršimo veliku kontrolu nad svim autotaksi prijevoznicima imamo ugrađenu najmoderniju opremu na koju je spojeno na svaku našu opremu nas, u svakom taksiju je spojen kartično plaćanje i fiksal, fi, fiskalna blagajna. Dobro, bojali ste se očito dolaska Ubera, je tako na tržište? Točno. Točno, Uber je već napravio haos po, po zemljama Europske unije i već, već, je, već su na smo čuli vijesti da bi trebao doći i u Hrvatsku, a gdje će doći nego gdje ima najviše posla, gdje se piše po novinama, gdje su turisti, znači on će doći u Dubrovnik. Evo, za prvo vrijeme smo se mi njemu oduprli, mi, plavi taksi, za druge kolege, za druge kolege ne znam kako rade, ali uvijek sam im govorio, morate se udružiti, ne možete sami raditi, individualci će na taksiju propast, neće moći izdržati ovakav pritisak rada. Kad na koji način ste im se oduprli? Vi ste, ako se dobro sjećam, snižavali i cijene i nudili ste pogodnosti za građane i sl. Pa krenuli smo sa nižim cijenama. Znači u to vrijeme gradsko vijeće zlasalo da bude osamnaest cijena koje smo mi obje ruške prihvatili. Jer svrha autotaksi prijevoza nije čekanje na stajalištu. Taj stari način rada autotaksi prijevoza, kad sam ja došao davno na taksi, mi smo stajali na stajalištima, ljudi su dolazi, uzimali taksi, tako se radilo. Kad sam ja prije par godina čuo da, da London nema auto tak stajališta, mi smo se zamislili stvarno što je to da oni nemaju uopće tak stajališta. Znači počeli su raditi preko naj, ovih najmodernijih autotaksi sustava. Tako da smo i mi krenuli u tome smjeru, da od, jedino se možete oduprijeti tako veliku konkurenciju ulaganju u svoj posao. Znači morate ulagati u sustave, znači da što manje kilometara radite, a da što više može na, napravite. Znači svaki da Uzimate da vožnja ide uvijek na najbliže vozilo, znači da se ne čeka više na taksi stajalištima. Znači u ovakvom sustavu rada kako mi radimo nama uopće autotaksi stajališta nisu potrebna. Dobro, znači to je totalno u suprotnosti sa onim što se sad nekako spominje vezano za ove gužve koje se događaju, pogotovo u povijesnoj gradskoj jezgri gdje se taksici zaustavljaju na parkiralištu tenis tabor i onda se spominje naj, najčešće mi nemamo dovoljno stajališta. Dakle, vi mislite da, da stajališta uopće ne trebaju? Pa ja ću vam nešto reći ovako. Po novom zakonu, stari zakon koji je vrijedio od 2013. koji je sada presto prestao i, i izglasavanje novoga zakona, stari zakon je prestao vrijediti. Znači svi propisi i sve odluke koje su izviše iz toga zakona staroga su prestali vrijediti. Znači u ovome trenutku grad Dubrovnik nije obvezan dati autotaksi, po novom zakonu, autotaksi prevoznicima uopće dati e, autotaksi stajališta jer grad je izgubio sve ovlasti nad taksijem, znači sad država komplet kontrolira auto, taksi, prijevoz, grad. I broj i, taksista i sve. I broj i sve. Grad Dubrovnik samo ima, izdava dozvole koje su jako jeftine. Danas vam do, dozvola vam košta na pet godina 10% od bruto, bruto bruto mjesečnog dohodka prosječne plaće, u prosječne Hrvatsko, plaće da, da. U, ne u Hrvatskoj nego u lokalnoj upravi eto, to, eto toliko, znači nekih ako je 5000 kuna onda je znači 500 kuna će vam košta dozvola za 5 godina, to je jako malo mislim, auto stajališta, taksi stajališta su jako skupa mislim, za toliko malo novaca da grad da, ja mislim da će to bit problem, dogovori se sa gradom i vidim da gradonačelnik se ovaj, nastoji dati što više auto taksi stajališta ali uvijek je malo jako puno će se pojaviti tu o, taksi vozača jer svak ima pravo po novome zakonu kogod ima taksi znak da stane na to taksi stajalište. Na koji način gradonačelnik to želi zaštititi ne znam, ja mu davam potporu u, u, što je krenuo u tom smjeru da zaštiti barem postojeći autotaksi taksi A što, gdje bi, po vašem mišljenju, trebali biti taksisti? Dakle, bili bilo bolje onda kružiti ili imati nešto izvan grada odvojeno? Jer zbog te aplikacije zapravo lako, ne morate biti na stajalište, nego samo krenete na, na lokaciju s kojoj ste dobili naručbu. ja mogu govoriti u, u ime plavoga taksija. Plavi taksi većinom radi, znači 90 po, našeg posla je kruženje. Mi radimo samo na pozive. A što se tiče drugih kolega, ja mogu da savjet e, kako bi trebalo možda to izgleda, to bi jedan bio dobar prijedlog, a sad to, ako se to prihvati, ja mislim da je ovaj, ovo kruženje oko Zagrebačkom ulicom, to kad idete od Iline Glavice, spuštate se Zagrebačkom, dolazite do Trgasaca i dole, to je jedan veliki krug i tu se stvara najveći čep. Znači ja mislim tu da autotaksi prijevoz da ide, da je to loše. Ja mislim da bi trebalo autotaksi prijevoz okrenuti na drugu stranu, znači gro taksija, stacionirati u gospino polje, zamijenu taksi stajalište, znači malu minčetu i pile, kako sad stoje, to ne bi, u tom, u, tome, u, tom, trenutku više ne bi to trebalo. Znači taksi bi trebali da se spuštaju niz bolnicu i da dole ispred tiska da imaju dva, tri mjesta i da dobiju još ovamo ispred Čingrije ono što sad stoji da ima neki desetak mjesta tu i dole tri, četiri mjesta i drugo gospino polje i puno bi brže bilo ukrcaj i iskrcaj. Kako mislite da bi vaši kolege reagirali na to? Bili se njima svidjela takva ideja? Pa ja, ja sam pričao sa dosta kolega, kažu da im to odgovara, da bi to bila dobra ideja, samo bi trebalo sjesti i, i dogovori se. Mislim, to mora opet, opet prihvatiti uh, lokalna uprava i to oni opet... imaju prometni stručnjaci koji će to vidjeti, da li je to moguće uopće izvesti. Ali s moje strane, ja mislim, uh, gledišta to bi bilo jako dobro. Opet dolazimo do onoga u svakoj tvrt, kao što smo pričali prije same emisije, svaka tvrtka ima svoje zaposlenike koji su složni, uvijek su ti timski imamo one pojedinca koji će ipak igrati drugačije. E, kako biste vi komentirali ovu situaciju koja se sad događa? Spomenuli smo i ranije tenis tabor, dakle ta parkirališta. E, bili se te ljude koji stoje tamo, policija ih te ne može sankcionirati, kaže gradonačelnik jer se maknu u roku od 5 do 10 minuta, ne stoje na istom mjestu, ali opet blokiraju neku ruku. E, taj ja ovakav način rada, znači s te strane kao taksi, prijevoznici dolaze, oni nigdje nemaju. Ako oni prođu malo u Minčet, oni opet moraju činiti krug oko grada. Znači, oni su mobilni u, u javnosti se stječe dojam da su oni stvarno da čine oni velike gužve ja mislim da oni ne čine velike gužve zato što oni svi stoje u autima oni se miču lijevo desno naprijed natrag ali nigdje nisam vidio da su oni baš da su oni promet zakrčili da se iz toga smjera ploča što se govori kroz sabor da su oni zakrčili promet to, to se još nije desilo mislim sta... ispričavam se imali smo poziv jednog gospodina koji nam je rekao kako mu je nezgodno na primjer on je stanovnik povijesne je gradske jezgre Kaže, nezgodno mu jer nema gdje stat, on, onako na pet minuta, samo iskrcat nešto i to je to. Dakle, oni nisu zakrčili promet, međutim, stali su na mjesta gdje bi se ljudi inače zaustavili. Pa ja kret. mislim da bi svaki autotaksi prijevoznik bi se pomako, da je taj gospodin zamolio, vjerojatno bi se pomakli. Nije baš to tako, ali Svaka priča ima pije vodu. Mislim, ima svakakvih ljudi. Možda se neko neće pomaknuti, ali ja mislim preko 90% bi se pomakli tome, gospodine. Biste li sankcionirali kako ljude koji ne poštuju, ne, ne pitam sad za ovaj konkretan slučaj, nego taksista koji, na primjer, staju na mjesta gdje to nije primjereno? Pa, normalno, da to treba sankcionirati. Znači, svaka, svaki prekršaj se treba kažnjavati, u, a pogotovo u prometu, jer to je sigurnost u prometu i danas najvažnija. Jeste li imali kakvih slučajeva unutar plavog taksija, da ste imali nekoga tko nije baš slušao, pa jeste li ga sankcionirali kako? Kako da ne, mi toga imamo. Znate što, tu ima 60 ljudi koji rade na, u, u, u našemu centru, tu imamo vozača i vlasnika dozvola, ima nas 60. Od tih 60 uvijek će vam se jedan pojaviti ili dva koji će, koji će vam napraviti problem, ali mi... U nas nema opraštanja u plavom taksiju sankcioniranje dan, dva ili par sati, mi isključivamo trajno. Znači, ko napravi prekršaj u plavom taksiju, on se trajno iskopčava. Znači, bilo to je problem... slučajeva tako? Bilo je slučajeva, prije tri dana smo imali takav jedan slučaj gdje smo iskopčali trajno. Jeste li imali kakav otpor, neku povratnu informaciju? Neko? To je, to je ovaj, dogovor unutar plavog taksija svih nas. Da prigovora na to nema. Znači, zna se za koju grešku naplata sekundarno gubi posao. Dobro, to je dobra vijest za sve nas. Znači yes. da, da nećemo dolaziti onda u, u neprilične situacije. Spominjemo stalno plavi taksi. E, sad pojavilo se bilo ono koji su sad žuti, koji su plavi, koji su narančasti. Dakle, vi ste samostalno udruženje. E, sad, kakvi su odnosi među vama, među ostalim kolegama? Dakle, ne samo plavi taksi, nego i narančasti, takozvani žuti. Pa uvijek među konkurencijama postoji uh, netrpeljivosti, ali nisu to netrpeljivosti da su to ima neki, ver, čak ni verbalnih sukoba nema. Znate, to je dobacivanje i to, ali to, su, to, je, to je, sve ostaje u tome. Ali taksi prijevoznice dobro slažu u, u Dubrovniku. Mislim, to je isti kruh, od istog kruha mi svi živimo, od istoga posla. Kako gledate sad na tu činjenicu da je Božo Miletić na čelu tog udruženja prijevoznika, autotaksi prijevoznika Dubrovnik, bili ste i vi svoje vremeno na takvoj poziciji? Pa evo, ja kad sam bio, ja se, evo, sad bili se pohvalio, ne bili se pohvalio, ali 2012. godine smo bili, kad sam bio predsjednik, mi smo tada bili najljubazni, proglašeni, najljubazniji najljubazni na svijetu. Znači, dobili smo i nagradu za to. U to vrijeme smo imali... Uh, svoje hostese u Luci, imali smo na pilama svoje hostese, znači nekakav red je postojao. Božo je došao za predsjednika u jednom nezgodnom trenutku. Mislim, njega isto treba shvatiti jer je došao u jednom nezgodnom trenutku gdje je pritisak veliki bio od velikih tvrtki da ovdje dođu. Znači, neko je htio ovdje doći protuzakonito, to je bio Uber, da počne radi. On se odupiro na jedan način. E sad, je li to bio dobar način? Kako su to shvatili mediji, kako su to shvatili ljudi? Ja to ne bi sad komentirao. Možda je postoji i neki malo bolji način da se odupre tome, ali ja mislim da on išao u jednome dobrome smjeru da on, da on to riješi, ali kako, ovako je sad ispalo da se izgleda da se nije mogao oduprijeti Dobro, uvijek je pitanje kako se uduprije? Znači, možda zapravo je zakon iznad vas. Yes. Dogodio se taj prosvjed prošle godine na ljeto, svi su mediji o tome pisali, izvještavali. Jeste li sudjelovali i vi, bili ste u koloni? Tu? Ja ovako, ja sam prošao jutro, išao sam na aerodrom i zadržao sam se na aerodromu negdje do jedan sat Ostao sam s ove druge strane, mi nismo sudjelovali u, u prosvjedu tome ja nisam ni znao da će uopće biti prosvjed mi smo, mi smo prije jedno mjesec dana imali smo jedan sastanak u zagrebu gdje smo se bili dogovorili da krenemo jednim drugim putem ne na ovakav način nego jednim drugim putem znači imali smo 1400 dozvola na markovom trgu da dođemo Mož, mogli smo svi doći mogli smo ostati više dana ako smo htjeli i mogli smo čak i od lokalne uprave ne bi nam sigurno zabranili da prosvjedujemo ispred uh, općine ili negdje sa nekim Nakon transparentima. jest to jes je. to smo najavljivali, ali uh, ovakav način nisam nikad podržavao, niti bih kao sudjelovo u u jednome zakrčenju, a pogotovo glavne prometnice Žile Kucavice od aerodroma prema gradu. Je li to stvorilo možda verziju, po vašem mišljenju, kod građana prema taksistima svima? Pa evo, ja ću vam reći samo jedan slučaj koji smo mi imali u plavome taksiju. Imali smo jednu familiju iz Lapada koje je troje ljudi svaki dan koristilo taksi nas je toga dana, nikad nas više zazvali nisu. Mislite e to je, da ima takvi slučaj? Ima takvi slučaj, mi smo imali taj primjer. Mi svi isti posao radimo Dubrovački taksti, kad gledate, svi smo isti, imamo istu dozvolu, isto tu radimo. I Eto, mi smo imali takav jedan slučaj koji, nam je, koji, koji se odrazio na, na takav prosjev. Dobro, moramo spomenuti dakle, taj famozni zakon o prijevozu u cestovnom prometu, liberalizacija tržišta. Sad, Sabor je prihvatio to, dvije trećine zapravo Sabora. Kako vi gledate na to? Jeste li očekivali da bi možda ipak moglo krenuti u nekom drugom smjeru? Pa, ovaj zakon sako je izlasan, Uh, on je jako liberalan. Uh, tu imate dva članka, 47 i 48, uh, koji govori o autotaksi prijevozu. Lokalne uprave dignute su sve ovlasti. Uh, u tom zakonu, znači, ta vozila M1, eto, ko se razumije, to su vam znači sva vozila od Smarta do Kombija 8 plus 1 imaju pravo sada taksirati. Znači, sa svakim vozilom. Znači, sva vozila koja su M1 u prometnoj stoje, oni mogu dobiti uh, dozvolu za obavljanje autotaksi prijevoza. Prije ste morali za svako vozilo imati licencu, sad više ne morate. Sad direktno idete tražiti dozvolu sa vozilom uh, u, u... Taj zakon je uh, dobar samo što je Uber svrsto u autotaksi prijevoz. Znači, pod istim uvjetima ćemo sada raditi. Hoće li se taj zakon provoditi? Ja to ne znam. Da, to je zapravo pitanje jer malo prije ste spominjali jedan dio tog zakona. Evo ja sam našla još nešto da zakon izjednačava status prijevoznika, to je ono što ste sad rekli, uberovaca i taksista na način da za djelatnost obavljanja prijevoza putnika svi vozači moraju imati valjanu licenciju za obavljanje autotaksi prijevoza, no da će se do nje dolaziti na jednostavniji način. Sad imaš jedna stvar, za dobivanje licence bit će dovoljno položiti teorijski ispit bez ispita snalaženja u gradu. Jeste vi morali položiti taj ispit snalaženja? O, ja kad sam polagao to je bilo davno, davno, mi smo da morali polagati u lokalnoj upravi. u lokalnoj upravi smo morali polagati gdje želimo taksirati. Ja sam tad polagao tu i onda smo morali, to su bila dva semestra, to jako dugo se polagalo, morali smo imati dva semestra i morali se poznavanje grada, već tada imati. Sada, po ovome, točno je u zakonu navedeno, samo traj ispit 90 minuta, ne može duže trajati, a može ga tko god hoće. Znači, u Dubrovniku možete na 10 mjesta polagati koga, koga ko, se, ko se, bude htio, ovaj, kog bude htio organizirati. Ja, bez neke to, veće kontrole. Bez neke velike kontrole. Ministarstvo vam da, dao dozvoljno, urat ima zaposleni samo u, ili autoškola, ili škola. Uh, inženjera prometa ili, ili, ili jednog pravnika i vi već možete dobiti dozvolu da kod vas polažu uh, auto taksi vozač. Znači on će imati u jednom ispitu koji traje 90 minuta i stručnu sposobljenost i poznavanje grada i bivši državni ispis, znači to je taj... Ispit. Pa kako vi gledate na to, je li to pravedno po vašem mišljenju? Pa ja mislim da to nije pravedno. Edukacija za autotaksi prijevoznika bi trebala trajati malo duže. Barem da to traje jedno mjesec dana. Trebalo bi poći u školu, trebalo bi malo i praktični rad, trebalo bi sudjelovati i stari autotaksi prijevoznici sa iskustvom koji bi davali savjete ili nešto, ali toga tu nema uopće, nego to vi dobijete samo jednu brošuru, 90 minuta traje ispiti i dobijete vi sa autotaksi prijevoznik i na osnovu toga možete i otvoriti licencu i sve. i se sjećate voziti. nekog od pitanja? Što su vas pitali? Poznavanje ulica točnih ili... Pa morali se... Pa... Kad sam ja polago davno, pa, poznavanje ulica, primjer morali se u vozilo i on vam reče koju ćete ulicu, on, on vam reče ulicu, naprimjer Zagrebačka, 12 ili, ili 10 i mi, vi, morate dovesti do te ulice, to vam jedan bio da ispita. Znači sad vi znate, mi znamo onako kod pekare, kod pošte, kod vi znate pošte, sve, yes. sve ulice. Pa Dubrovnik, Dubrovnik vam se, Dubrovnik, evo na primjer kad idete kod Sveto, Gorica Svetog Laha, sada rečete Gorica Svetog Laha, neki broj, u nas se svi orijentiramo kod u smeća, kod u je pa e, tako, e, tako se mi u, u gradu organiziramo. Mislim, tako su ovaj, neka mjesta, neke točke raspoznavanja. Dobro, sad je, ostalima koji dođu puno lakše imaju navigaciju lijepo upišu u navigaciju i gotovo. Možda i ne moraju znati ulici. Pa ne morate više ni upisivač. Vama dođe nalog na tablet i vi odmah samo pritisnete navigaciju, već ta adresa koja vam je došla, već je ona u sustavu i i on vas sam vodi. Znači ne morate ništa pričati. Sve vam iziđe i, i sve točno dobijete. među nikakve, ljudima. Ni. Mislim, <laughs> pa auto taksi uslužna djelatnost. Mislim, trebalo bi, trebaju paziti jer gledajte ovo. Opet, dress code puno znači. Znači morate biti jebovučeni, morate biti kulturni prema, prema tome korisniku usluga i taksimetar svi moraju paliti jer bez toga im posla nema jer konkurencija je nemilosrdna u ovome poslu. Ovo je uslužna djelatnost, može danas radite za dva dana, možda vas nikad neće, neće vam niko doći. Evo imamo slučaj u Zagrebu što je bio kad su došle uh, privatne tvrtke prije par godina. Ja sam isto tad eto, išao gore da vidimo što se desilo. Sa 1200 autotaksi prijevoznika koji je tada Zagreb imao spali su na 160. Razlog koji je bio, Isti kao u Dubrovniku. Znači, počeli su taksti buni, nećemo ovu cijenu, nećemo onu cijenu. Gradnačelnik je, Zagreba je tada rekao, nećete, ubacio im tri tvrtke privatne koji su spustili cijenu, oni su spali na 160, dok se nisu prilagodili konkurenciji, nisu više mogli raditi. Znači, ja isto mislim da je grad napravio grešku. Trebuje unutar autotaksi prijevoznika, pustit konkurenciju, cijenu, cijenu je, grad je odredio cijenu i najnižu. Treba je grad od, odrediti najveću, a neka se bore taksiti za najnižu cijenu koja će biti to je to. Mi smo ovdje bili ograničeni spuštanja cijena, sad više nismo, sad će biti drugčije. Da, sve se nekako pomalo mijenja. Sve se mijenja. Jedna me stvar zanima, rekli sad jako dugo vozite taksi. Just. Imali ste sigurno zanimljivih priča, zanimljivih kostiju, Je li vam nešto ovako sad kad spomenem ili vam nešto što prepričavate ljudima, nekih gost kojega ste vozili? Pa, nešto? imao sam jednu najgoru naj situaciju u životu na taksiju kad sam vozio jednog vojnika, to je bilo prije rata, u Crnu Goru i na mostu Đurđević Tara mi je ukro auto, a bila temperatura minus 23. On je meni rekao, iziđi van kada vidimo ovaj da vidimo dole, da vidiš, da vidiš koja je visina. ja sam izišao, ono, bilo je minus 23 temperatura i oni je uletio meni u auto i uzeo mi ta, i ukrom je auto, ja ostao na putu. I trčao sam sreća što je bio led i auto je to šlajfalo, šlajfalo, u to vrijeme nisu bila auta koja se zatvaraju kad krenete. I uletio sam pozadi i ubacio malo tuler i to, tad sam se spasio, eto, tad sam, da sam ostao tu. Eto, to mi je bila jedna od najtežih situacija, a nisam imao nikad, nikad nisam imao neku, neku, nezgodnu situaciju ili problem sa nekim gostom, nikad nisam imao. No, je bilo ili sve. Iz, iz, filmova. E, to je bila scena, pa bilo je dosta taksa koji su o, o, doživjeli takih o, o, sličnih scena, ali, o, ali sa građanima nikad nisam imao dub, u, u Dubrovniku problem. Dakle, bilo je i pijanih, ima vjerojatno naljeto tako A trebate s si... njima isto, kada čovjek pijan, trebate sa njih znati malo izvez ga. Mako treba i džabe ga odvezete. Koliko sam puta odveo džabe, pa to je najbolje tako. Da, zapravo ste vi jedan od poznatijih koji ovako i političare često povezite i, i ljude koji ne mogu platiti slično. A svi me, evo iskreno ću vam reći, svak, svak zove, na primjer mene ja imam dnevno sigurno 3-4 vožnje kod vezem džabe. I ne utječe e, vam to previše ne, na budžet? ne. E, više bi se ljudi onda trebalo vjerojatno ugledati na takvu jednu stvar. E, dobro, e, vratit ćemo se malo na ozbiljniju priču. Vi ste član tog vijeća, kao što sam spomenula na, na početku, davatelja autotaksi usluga pri Hrvatskoj gospodarskoj komori. I sad nam objasnite malo samo to tijelo. Na što ono može utjecati? Pa to tijelo ovako, to je tijelo osnovano od 11 članova. To su, mi smo uh, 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 Udruženja autotaksi prijevoznika pri kojem radi plavi taksi je član Hrvatske gospodarske komore. Kad su se birali gore u Zagrebu, smo se birali 11 članova, između tih 11 članova su izabrali i naše. Prepoznali su nas kao neku dobru, dobru, priču, eto, tako su rekli da su za nas čuli i oni bi želi da mi sudjelimo u njihovom radu. I tako smo mi krenuli s njima. I evo, na primjer, možete imati prve informacije, možete davati preko njih. Hrvatska gospodarska komora jako puno pomaže. Znači, ja bi isto savjetovo svih da se komorama obrate a za neke probleme koje imaju, jako puno će savjeta dobiti, da ne idu okolo pitati, u komorama će svim dobiti ja, dobre informacije. Tako mi gore smo sve znali što će se dešavati sa ovim zakonom, kako ćemo se prilagođavati, kakav će biti pravilnik. Dobili smo brošure kako ćemo se žaliti na iznosi svoje primjedbe na zakon i tako i te stvari. Vi ste iznijeli jako puno primjedbi, li tako? Pa iznijeli smo 24 smo mi iznijeli primjedbe od te 24 nam nisu prihvatili niti jednu točno što vam je smetalo najviše pa smetalo nam je da je lokalni upravi to je isto ja mi, mi to nismo mogli shvatiti da je lokalnoj upravi oduzeto pravo da određuje broj taksija. Eto, to je nešto što, što smo šok svi doživjeli to ne, ne znam uopće zašto se to napravi. 24 primjedbe dakle, niti jedno nisu niti uzeli jednu. u obzir, je li vam smeta to je, jeste li, mislim, jeste li ljuti, pa revoltirani, evo, što ćete učiniti? Pa je, ma ne možemo mi tu ništa napraviti, zakon je takav, zakon treba poštivati. Evo jedna, jedna, jedan jedna na primjer, aplikacija, naručivanje, i naplaćivanje preko aplikacije. Vi danas, mi smo, mi smo sada gore, kad sam bio isto tu u Zagrebu, smo imali smo sasnak sa, i, i sa ovim uh, inspektorima i mi smo rekli kako ćete vi kontrolirati Ko radi na aplikaciju? Imamo taksimetar koji je baš daren. Kako ćete kontrolirati aplikaciju? Pa imate telefon. Ali vi znate što u tom telefonu. Oni uopće nisu upućeni u to. Znači, danas vi možete skinuti taksimetar i aplikaciju. Taksimetar ima i koliko god hoćete, skinete. I vi sami sebi montirate cijenu, lažnu, koliko god hoćete, kilometar da stavite da košta 20, 30, 50 kuna. Lakše znači, varati ljude, dakle. A to je sada stvoreno za varat ljude. Znači, ljudi moraju shvatiti. Aplikacija je jako opasna stvar za prevarit korisnika. Znači, samo treba vjerovati taksimetru i aplikaciji onoj koju naruče preko telefona, direktno na, to, na, to, na toga davatelja usluga. Znači, mora vam pisati cijena. Ista cijena se mora poklapati i u vašemu mobitelu i u taksiste. A ne da sjednete u autotaksi vozilo i da vam on pritisne na tablet i da vam počne vrtiti tamo taksimetar. Znači, tu ste gotovo. Da, da, znači jedno upozorenje. Upozorenje, ja i sad upozoravam vas, znači samo da koriste ili auta koja vide auto da imaju taksimetar ili da ako naručen aplikaciju da im iziđe cijena i da se poklapa ta cijena. To je po zakonu, ovo drugo je još... Još, još je izvedivo nekako. Iz, Jesi jes izvedivo, dok imate... to inspektori ne nauče kako da kontroliraju. E, imate i vi aplikaciju, imate i taksi Ima. aplikaciju. Prije tri godine, nešto možda malo manje je predstavljena. Preko 10.000 preuzimanja, dakle dobro ide? Ide dobro, mi imamo dvije aplikacije, evo sad smo još jednu napravili novu aplikaciju, imamo in imamo plavi taksi. Ide nam preko aplikacija, ide, ide nam dobro, na primjer 90% hotela nazovu zovu svi na aplikaciju, zato što ono, preko aplikacije možete pratiti kretanje vašeg gosta. Vi iz hotela vidite gdje se ukrcao, kada se ukrcao, vidite cijenu, vidite sve imaju ima potpunu kontrolu. Evo koliko puta imamo reče, zovnu nas iz hotela da je gost Aita se vozio tu i tu, da li možemo provjeriti. Mi znamo odmah u kojem je auto bilo, gdje se iskrcao, gdje smo ga odveli. Dakle, evidencija Ili, se vodi Evidencija se vodi sve. I na primjer, vi imate sada iz nekoga hotela reče, idete sada u neki određeni restoran, trebate gosta odvet. On vidi točno što na aplikaciji da ste ga biti u iskrca. Jer se događaju nekad prevare po pitanju toga. Sjećam se, un unazad nekoliko godina je bilo dosta priče o tome da se da su presuškivali vaš radio, taksi radio, pa da su vam uzimali pojedinci e, vaše naručbe? Pa to je, to je moguće bilo preko radio, to je preko stanica kad se radilo, to je jedan stari zastarili sistem, to vam malo ko više radi, ja mislim da to više nema, moguće je bilo to, ali ovaj sustav sada što imate, kad imate rate preko aplikacije, to je šifrirano, to se ne može, uopće se ne može ne može niko kontrolirati. Dobro, dakle, poslovite sa Dubrovačkim hotelima i još uvijek nema tu opasnosti yes. da će to Uber preuzeti. Pa mi, mi, mi smo u jako dobrim odnosima sa Dubrovačkim hotelima. Uh, Dubrovački hoteli su uh, privrženi Dubrovačkim takstima nego Uberu. Uh, evo, na primjer, mi smo, ja, ja sutra isto išao u dva hotela. Tako pođemo da vidimo da li su zadovoljni. Uvijek morate biti u kontaktu s njima. I ja sam došao pred, pred, hotel, pred hotelom je bio Uber leži u autu, točno pred hotelom, pred recepcijom i nogoj mu stoje kroz prozor. A ne mogu oni ništa, što će mu? Sad će rekli da će mora rastavljati rampe i da će mora zabranjivati ovaj, dolaske. Jer nema tu kontrole, niko to ne kontrolira, ne možete vi to kontrolirati. Je li bilo okršaj između taksista i Uberovaca? Pa ja što znam, ja, ja nisam čuo. čuo. Ja sam čuo da je bilo nešto po noći dobacivanja, ali da je bilo nekoga, nekoga fizičkog obračuna, ali to nije, nije, to nije bilo. Bilo je jedno okupljanje... Prije, recimo, godinu dana ispred Vile Palme, baš su se određeni broj taksista se skupio zbog tog jednog obračuna, pa me čisto zanimalo je li se događa to vama, ili imate kakve informacije pak malo bliže? Pa to je bila prijetnja našemu vozaču, autotaksi prijevozniku, Dubrovačkog taksija gdje je Uber prijetio, gdje, gdje su zauzeli autotaksi stajališta na pilama, ali to je... Ne znam kako je to završilo, ali znam da je bio taj prosvjed ispred, ispred policije. Normalno, pa još ljudi traži pravdu. Eto, nek, neko iziđe, neka napravi. Jer u to vrijeme je Uber radio protuzakonito. I sad, na primjer, oni će radi protuzakonito. Evo, sada ovaj zakon izišao. Oni su već trebali, ako žele poslovati na području grada Dubrovnika, oni su već trebali izvaditi od grada Dubrovnika dozvolu Oni ništa nemaju. Oni isto bi radi ovdje. Bili grad onda trebao kazniti zbog toga? Pa normalno da bi trebao kazniti. Sada vam imaju prometni redari, inspektori od cestovnog prometa, policija, carina, svi sad imaju nadležnost nad taksijem. Znači ima i policajac isto pravo da pita dozvolu. Znači u autu sada po novom zakonu morate imati samo dozvolu, ne više licencu ko prije, nego samo dozvolu. A dozvolu, bez dozvole se ne može raditi, to su ogromne kazne. Čak kazne kreću se do 100.000 kuna vozačima, 5.000 na licu mjesta. Ma, ja mislim da treba vrši pritisak isto na sada na inspekcije, na inspektore i da oni sad preuzmu nadzor nad, nad ovim jer tu će stvarno će se desiti prevelik, prevelik broj nekontroliranih vozila koji će doći na naše područje. Predviđate to već za ovu sezonu? Da će pa biti predviđamo, normalno da predviđamo, zato što ako ne bude kontrole nad, nad vozilima, normalno da će se to desiti. I što će se onda dogoditi? Mislite li da bi trebali se opet taksisti angažirati nekako, pa neki ne, ne prosvjed, nego neku prosvjednu notu uputiti nekome? Pa normalno, uh, ja sam uvijek za, uh, za, uh, za, ja sam uvijek za, za razgovore. Znači, treba ići kod gradonačelnika, treba ići kod policije, treba ići kod inspektora, ići ići pisati, pisati i mediji, mislim, morate i, i vi nas morate pratiti da vidite što se dešava. Jer bez razloga mi to nećemo govoriti. E, kako gledate na odnos gradonačelnika prema vama? Evo novog gradonačelnika, nije tu ni godinu dana, još pa, ubrzo godinu dana. Pa, pa gospodin, gradona, gospodin uh, gradonačelnik, ja ga znam, već uh, imamo suradnju već duže niz godina. Ja kad sam bio predsjednik Udruženja obrtnika mi smo četiri godine surađivali bi direktor Marine. On je naš štitio, on je, dok je on bio, nikad nereda u Marini nije bilo. Znači, točno se znalo ko smije ući u Marinu, ko ne smije. Točno je bilo gdje su ocrtana bila takva stajališta, ko ima karticu moguć, ko nimao karticu nije moguć. Znači, mi tada, Uh, nismo, imali, nismo imali nikakve probleme. U zadnje vrijeme ja u Marinu ne idem kako ovo plavi taksi više radi na aplikaciju, tako mi idemo samo na poziv, više tamo ne čekamo, više ne znam tamo što se, što se dešava. Samo znam da je gradonačenik se uvijek zauzimo, uvijek se zauzimo za red na, u autotaksi prijevozu i, i znam iz, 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 iz Vijeća, tamo gdje smo pričali da je najgrlatiji bio da se, da se taj zakon, da ovakav ka, zakon kakav je sad, da što se diže, lokalnoj lokalne upravi ovaj, ovlasti, o broju taksi vozila, da to nije normalno. Eto, i ja ga podržavam u tome. Ne slušaju vas, ne slušaju grada načelnika. Zašto se onda takav zakon donosi? Ne zna, ne zna niko zašto su to donijeli takav zakon neko ima veći utjecaj nego što mi imamo na nekoga, vjerojatno je to tako. Mislite da se pogoduje možda pa u... Pa neko, vjerovatno se po, pa cijelo vrijeme se pogoduje. Pa zamislite da neko radi tri godine u Hrvatskoj bez, bez iti jednog papirića, bez išta, bez prijavljenog vozača. Tvrtke se osnivaju, godinu dana radi, nakon godinu prije isteka te godine se zatvaraju, zatvaraju se novi zato što porez ne morate plaćati. Eto, tako se to radi. Katastrofa, nećemo to E, komentirati. To, budemo... to je već malo, već je to dublja, druga tema, ovo nije. To je svakako. E. Pitala sam za gospodina Frankovića, kako je bilo sa gospodinom Vlahušićem? Opet ste i s njime surađivali pa, neko vrijeme. Gospodin Vlahušić isto, isto zauzimo, zauzimo ovaj, da, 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 da autotaksi prijevoz ostane u, u kontroli grada. I njegova ideja bila da se, da se taksisti ujedine sa jednim sustavom, da kontrole tako da može na primjer udruženje koje bi tada imalo ovlasti da može kontrolirati da može sudjelovati u radu u, u, u odbora nekoga koji bi koji mogao ovaj sankcionirati taksiste i da bi to kad bi mi to donijeli odluku da bi grad to prihvatio i čak smo imali mi, čak smo imali dva tri puta tako da smo mi sankcionirali neke vozače i to je funkcioniralo ali to je prestalo raditi Zauzimo se i, i bivši isto za red na autotaksi prijevozu. E, od svih vozača koji dođu, koji žele biti taksisti, koliko često ne, ne na nekoga tko nije baš spreman pratiti pravila? Pa, sad, primijetili smo u zadnje vrijeme svi, dosta mladih vozača koji su došli da nisu, da su počeli, ponašaju se malo agresivno, baha to što meni ko može, razumijete? Pa normalno oni su, oni su došli do nekog zaključka da niko nikad nije sankcioniran, niko nikad nije izgubio dozvolu, Stari taksiti su drugčiji, već su oni komunikativniji i naučili su to raditi, razumijete? Ovi novi misle da je slušaju neke priče, ovako ćemo, onako ćemo, ali iz primjera da niko nije kažnjen, oni se tako i ponašaju. Spomenuli ste ranije u emisiji e, Dress Code, znači e, imamo dosta taksista koji ovako košulja, hlače, svećane i sve to. E, dakle svećana jedna odora, međutim imamo i onih koji ne svađaju toliko ozbiljno taj svoj posao. E, unazad nekoliko godina bio jedan prijedlog da se uvede pod obvezno da bude košulja i hlače, na kraju ispala da, da se to da je u sukobu sa jednim drugim zakonom. Je. Sad kako vi gledate na to? Trebaju li svi nositi košulje? Pa ja sam, ja sam išao bare nešto ili bare neku majicu lijepu polo ili neku košulju. Uh, š, uh, što ste normalno, ovo je uslužna djelatnost. Uh, kako vas vide, tako će vas i... I ako vas se u isparanim gačama, u prljavom autu, normalno da vam niko neće sjesti u auto, morate, morate misliti na, na budućnost, od toga živite, morate se boriti za svoj posao, jer je velika konkurencija, znači, samo, ja sam svima rekao, znate što vam je konkurencija, ma nije konkurencija cijena, nije vam konkurencija je samo krovata, da vam neko dođe sa krovatom u Dubrovnik, sa taksijem, i stavi samo krovatu, mi smo gotovi, niko nam auto neće sjesti, eto, samo, to je konkurencija, Spomenuli ste i sad i auto i sam izgled. Dakle, vi morate redovito servisirati svoje automobile, često ih i perete. Zapravo, kad god idemo gore na bolnicu oprati auto, najviše je taksista. Dakle, koliko često morate praviti svoje auto? Pa ja perem auto tjedno, barem minimalno tri puta. Nekad i četiri, zavisi ako pada kiša ili ako je loše, a auto su sisava svaki drugi dan. I nekad svaki dan, zavisi koliko ste radili, koliko je bilo posla. Pa morate mm. uh, ako idete u hotel, znači, uh, ako je, ko što smo mi sad, plavi taksi, or, organizirana skupina, znači mi kontroliramo između nas uh, kakva su voze za vam dolazi iz hotela, hotel zove, normalno direktor prođe, vidi vam auto, prljavo je taj auto, ne želimo više taj auto da dođe i taj taksista više ne može doći pri taj hotel, ako ne uredi svoj auto, ako je negdje ostrugano ili nešto, on ga neće pustiti. Oh, morate znači paziti na Moramo paziti, ako ćemo napredovati. Eto, to je to. E, pratite naravno sjednice gradskog vijeća koja se govori o taksistima. Bilo je tu dosta kritika na protekloj sjednici. Je li vam smetaju takve kritike sa govornice gradskog vijeća? Pa da vam pravo rečem... E, ma smeta mi, nije istina, nije istina onako što se kritikuje autotaksi prijevoz, to je, e, ja znam što je tu, to je, e, to je političko previranje, na primjer preko taksija. Taksi se treba maknuti iz politike. Znači ovo je jedna, jedna obična uslužna djelatnost od koje ljudi žive. I ona se može, ona se može napraviti jako kvalitetno da, da djeluje u gradu, samo, samo da se na takav način ne ide džonom na, na autotaksi prijevo. Znači sve se može organizirati, treba se, i ja sam zato da se što više, ako treba i svaki tjedan treba se sastajati, jer to je opet 200 auta, 300 auta, treba, to je jako puno ljudi u prometu, uh, treba, non stop se treba sastajati i donositi nekakve odluke koje će, koje će svima, ovaj, uh, doprinijeti. Što se tiče gužve, ovo što nas kritikuju nas, pa normalno kad vidite vi svako treće auto je taksi, svako peto možda vidite znak i odmah najlakše prozva taksi, a između nas je možda tri Ubera koji nemaju znak, vi uopće ne znate da su oni to taksi. Uskoro će i oni, koliko sam razumjela, morati biti označeni, dakle svi će imati zna znak taksi. Već su u Zagrebu počeli stavljati znakove, imat će crne znakove sa crnim slovima, eto to. A što se tiče gužva, gužve u Dubrovniku će postojati, da će gužve biti. Znači mi moramo naviknuti da, da, da živimo sa gužvama. I što se tiče kruzera, isto ja znam da su najveće gužve oko starog grada kad dođu kad kruzeri, brodovi u, na kružnim putovanjima. Ja ih ne bih nikad smanjio. Od toga svi živimo. Vidjeli ste kad dođe zima, nema nikome ništa kad dođe ljeto, samo se moramo organizirati. Svi moramo sjedati za stol, svi prijevoznici, grad, prometni, prometno redarstvo i samo donositi neke odluke. Ako treba i, i svaki, svaki, dan ako treba sjed, treba sjedati, ali samo da se, da se prave odluke donesu, da, što, da se što manje to, ali gužva se nikad neće smanjiti. Mislim, da, da. skroz iskorijeniti, jer, jer to je nemoguće da, da bude grad, ubrovnik turističkih grada, da nema kuža. Dok ne, ne izumimo još, N dok ne sagradimo još pokoj Prometnicu, prometnicu jako teško. Nešto e, jeste li vi sudjelovali u toj koordinaciji svih e, službi kad, se, kad su iz zapravo govorili o tome? Jeste li vi bili uključeni u to? Dakle, i Luka je komunicirala sa komunalnim redarima, E, jeste li vi znali ništa o tome? Nisam ništa znao, mi nismo sudjelovali u, u zadnjim ovim komunikacijama, zadnju godinu dana nismo ništa. Dobro, ali zadovoljni ste komunikacijama i, jesmo, i sa jesmo, gradom? Jesmo, jesmo. S gradom smo mi uvijek bili zadovoljni. Mi s gradom nikad nismo imali nikakvih problema. Grad je izlazio u susret koliko je mogo. Jeste li razmišljali nekad, ovako kad razgovaram sa bilo kime koje ko je dosta ovako riječi, jeste li razmišljali o političkoj aktivaciji? Vidjeli smo, na primjer, kod Bože Miletića da je dosta politički aktivan. Nisam nikada razmišljao o tom, nisam član niti jedne stranke. Pa Mislim, me... plavi ste taksi pa se nekako nameće pitanje. A nismo, nismo, nismo mi o tom uopće razmišljali. Uopće. Nismo u politici nismo nikad razmišljali. Da bi se aktivirali, ne. Mislim, dosta ljudi ide preko toga kako bi nešto postigli. Mislite da možete dovoljno ovako sa ovom pozicijom? O tome nisam, nikad nisam ja razmišljao, ni u našem udruženju o tome nikad nije razmišljao da bi se politički aktivirao. Nećete mi ne. odgovoriti nikako na pitanje, ali nema veze. E, dobro, pitala sam vas i za ovo samo parkiralište, pitala sam vas za odjeću što se tiče samih taksista. E, kako vidite da će se razvijati cijela situacija? primjer ako gledamo nekoliko mjeseci unaprijed, e, hoće li se taj broj smanjiti? Hoće li nešto grad, država učiniti? Jer ova situacija čini se kao da se samo napukuje. Pa ovako, ja, ja, moje viđenje šta će se desiti s autotaksim prijevozom u Dubrovniku, god ne bude bio organiziran, kogod ne bude u neke skupine se udruživo, u, u, neka udruženja, nešto stvaro, barem 30, 40, 50 da skupa rade, da zajedno donose neke odluke, možda opstanu. Individualci, sam ko radi, ja mislim da će teško opstati na tržištu. Ajmo gledat iz jednoga, kuta potrošača. Normalno da ćete vi ući u taksi koji znate unaprijed koja je vam je cijena, vi ćete sve, svi znate plavi taksi ima tu i tu cijenu, ja ću se sa uvijek vozi kućno, dok će mi, mi 33 kune, 35 i uvijek će tako biti. A vi u nekoga drugoga, jer sad vam svak može ima različitu cijenu. Može vas to koštati 500 kuna. Ne znate uopće gdje sjedate. Bilo je se, yes. da, da se i Moje mišljenje je da će u budućnosti i to je vrlo brzo minimalno 50% taksta koji sada obavlja auto taksi prijevoz u Dubrovniku, oni više to neće rad. natjerat će i konkurencija? Konkurencija, konkurencija i, i konkurencija će natjerati da, da će morat uh, odustati. A hoće li Uber otići iz Hrvatske ili neće? Pa ja mislim da Uber Uber će, ne znam, ne mogu vam to, na to odgovoriti, ali Uber je svjetska tvrtka, vidite da je svuku da on radi. Sa koliko će se on ovdje zadržati, ne znam, ali Uber uvijek radi u onim zemljama gdje, gdje mogu manipulirati sa zakonom, oni tu najviše uspijevaju. Pa su u Hrvatskoj, pa su vrlo jednostavno. izgleda da su najbolje suradili u Hrvatskoj i Rumunskoj. Tu mi, tu je, bil, tu mi je bilo meka za, za, za zaradi. Ne znam, sad po onom zakonu, ako se bude kontrolirao ovaj zakon, njima ne ide na ruku. E, jedno pitanje za kraj, ovako opušteno, završili smo, gotovo je sve. E sad, pa nekoliko sati sjedite u automobilu, vozite. Koliko sati uopće sjedite inače? Pa ja vam, ja vam dnevno radim negdje oko, u prosjeku u autu budem 10 sati svaki dan. Pa dobro, kako to uspijevate? ostati koncentrirani ili se bavite možda nekim sportom kasnije zbog tolikog sjedanja ili? Pa iskreno da vam rečem, uh, Samo hodam, leći, eto, eto, hodam, svaki dan hodam par kilometara, eto jedino to, ali nije to baš 10 sati da vi vozite 10 sati, vozite sigurno jedno 6-7 sati, ali desetak sati ste vezani za to vozilo svaki dan. U nekim državama postoji ono ograničenje, dakle ne smijete voziti više od recimo 5-6 sati sve skupa u jednom danu, aktivne vožnje. Kako gledate na to kad bi se kod nas to uvelo ograničenje? Pa, ja sam, ja sam za to da se uvedu u tahografiju svaki auto taksi, vozilo. To su danas moderni sustavi, to su vozačke kartice gdje vi sebe registrirate i zato sam, ako bi se ikad to uvelo, ja bi to prvi podržao. Odlično, evo sa ovim ćemo završiti onda emisiju. Mm. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama što ste. Prvo, ali mm. ne posljednje, naravno. E, poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnji, Svakako ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije.